Dječje odjeljenje opće biblioteke u Zenici od ove sedmice izgleda posve drugačije. Sa novim izlogom i temeljito renoviranim enterijerom ovaj će prostor u buduće biti znatno ugodniji njegovim korisnicima, zeničkim osnovcima i predškolcima. Umjesto starog izloga sa sivim metalnim okvirom, koga se sjećaju i današnji sredovječni Zeničani koji su ranih 70. godina ovdje podizali svoje prve lektire, sada imamo izlog od modernog, lakšeg materijala suptilnije boje. Unutrašnjost biblioteke je temeljito okrečena, sanirani su pod i plafon, kaže nam Adnana Ahmetagić, knjižničarka koja vodi ovo odjeljenje. Radovi na obnovi prostora, dodaje, trajali su svega 7 dana, a sada su, kada prođu pored njega, zbunjeni i naši korisnici i prolaznici. Pratimo i mnoge koji prolaze pored naših izloga, da čak jedino kad ih vidim sa knjigom, vidim da onaj traži da nisu zalutali, da nisu negdje drugo došli, onda provjeri jeste li to vi i onda tako da je to za njih nešto veliko. Hajde što smo mi oduševljeni što smo u ovom novom, tako da su i mnogi naši članovi i da čak činim se da time privlačimo i nove članove. Novitet u prostoru dječje biblioteke su i prostrane police koje će biti od koristi kod skladištenja knjiga koje se više ne koriste. Iako je ovo jako loše nekada rađeno, tako da je to malo slabiji taj materijal, mogu vam reći da se dosta i majstori namučili, kako su nam rekli, i na tome se zadržali, a onaj te konstrukcije su teško postavljene. I tako da ne možemo mnogo iskoristiti, ali iskoristit ćemo koliko toliko taj prostor za te starije knjige da možemo skloniti, čuvati za neka druga vremena, da imamo neku uspomenu i tako. Sredstva za obnovu ovog prostora obezbijedila je sama opća biblioteka u Zenici višegodišnjim vlastitim izdvajanjima. U dječjem odjeljenju imaju još nekoliko ideja koje bi u simbolična ulaganja dodatno unaprijedila kvalitet boravka u ovom prostoru, iznimno bitnom za obrazovanje mladih naraštaja. Kod nas bude ovo ljeto u biblioteci jako poznato i kod nas bude bar po 20 djece ljeti ovdje. I imam, ako Bog da u planu, ako mognemo, da na neki način odvojimo ovaj ovdje dio gdje su slikovnice i tu možemo, na primjer, održavati u isto vrijeme dvije sekcije i tako da bi mogli jedni raditi tamo, drugi ovdje, čak imamo želju da i na policama nešto osavremenimo. Tokom sedmodnevnih radova na rekonstrukciji biblioteka nije prekidala rad sa korisnicima.